Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Večerašnji gost Bujice je dr. Zlatko Hasanbegović, mladi hrvatski povjesničar i zamjenik predsjednika počasnog Blajburškog voda. Doktore Hasanbegoviću, dobra vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobar večer, hvala na pozivu. Naravno, bili smo na Blajburgu, pozdravljam sve one s kojima sam se i tamo pozdravio i sve one s kojima se nisam, naročito naše Hrvate iz Herceg Bosne s kojima sam se tamo vidio, iz svih krajeva Europe, iz svih krajeva Hrvatske. Svi ste mi tamo rekli da očekujete objektivno izvještavanje, za razliku od Radmanovizije i RTL televizije ili Josipovićeve televizije, čijim novinarima i urednicima sugeriram da ponovo idu u osnovnu školu učiti matematiku. Mi ćemo u današnjem prilogu, naravno, navesti točne brojke. Slijedi uvodni prilog kolegice Lorene Šafarić. Raspiruje se mržnja, nameće se netrpeljivost i isključivost. Naime, nekima kao da je stalo produbljivati neistine, ne bi li se produžio sukob i nasilje iz vremena totalitarizma. U samo tri tjedna nacija je imala priliku vidjeti dvije potpuno različite Hrvatske. Prvo se 26. travnja na 70. obljetnicu takozvanog proboja zatočenika u Jasenovcu okupilo 500-tinjak uglavnom starijih osoba iz Hrvatske, Srbije i takozvane Republike Srpske, koje su zajedno sa Zoranom Milanovićem sudjelovale u još jednom predizbornom skupu radikalno lijeve koalicije. Za mene je u drugom svjetskom ratu postojala samo jedna Hrvatska vojska. To su bili hrvatski partizani i partizani Hrvatske. Tri tjedna kasnije na Blajburg je iz svih krajeva svijeta pristiglo više od 50.000 Hrvatica i Hrvata. Danas se pojavljuje neka nova ideologija antifašizma s diskursom iz 50. godina prošloga stoljeća, koju ne nalazimo u suvremenosti drugih europskih zemalja. Za razliku od Jasenovca, na Blajburgu su se okupile na tisuće mladih ljudi kojima nije bilo teško putovati autobusima i automobilima iz svih hrvatskih županija i gradova, te mnogih gradova Bosne i Hercegovine, ali i cijele Europe. To znači da nisu u pravu oni koji tvrde da je problematika Blajburške tragedije polako pada u zaborav, da ona ne zanima šire slojeve hrvatskog društva. Ne samo da zanima, nego evo, očigledno zanima i vrlo mlade ljude. Oni žele znati, u Hrvatskoj nema praktički obitelji koja nije pogođena blajburškom tragedijom. I sada su to već rodbina, sljednici u drugom, u trećem koljenu, koji također žele znati što se je dogodilo sa njihovim precima, njihovim djedovima. Neki austrijski mediji navode da je Blajburg ove godine pohodilo i do 65.000 ljudi, a Radmanovizija s druge strane govori o 25.000. Uzme li se u obzir da je austrijska policija navela da je na Blajburško polje pristigao točno 431 autobus, ispada da su veliki matematičari iz Prisavlja svjesno obmanuli javnost, jer je samo u autobusima na Blajburg došlo 22.000 ljudi. Došlo je puno više ljudi nego što smo mi pretpostavili. Sve je proteklo u najboljem redu, bez ijednog problema, tako da smo mi kao organizatori komemoracije vrlo zadovoljni kako se sve odvilo. Veličanstveno blajburško okupljanje Hrvatima nije uspio pokvariti čak niti kontroverzni pulski SDP-ovac Peđa Grbin, koji je u dogovoru s Milanovićem svojom izjavom teško uvrijedio na tisuće hrvatskih obitelji čiji su preci stradali u osvetničkom pohodu Titovih partizana prije 70 godina. Komemoracija u Blajburgu nije žalovanje za žrtvama, već je to žalovanje za propalom državnom tvorevinom, takozvanom NDH. On je uvrijedio nadbiskupa i kardinala Bozanića, uvrijedio je muftiju Hasanovića, uvrijedio je predsjednicu Republike Hrvatske koja je bila pokroviteljica, uvrijedio je člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragana Čovića i praktički uvrijedio je sve koji su se tamo nalazili.
Medijska manipulacija Radmanovizije do te mjere eskalirala ove subote da je kao druga vijest čak emitiran Pupovčev hod po magli na Petrovoj gori, gdje se s nekoliko takozvanih antifašista još jednom poklonio avetima prošlosti. Oni rade diskriminaciju žrtava, za njih su žrtve samo njihove žrtve, a kao pod navodnike, tuđe žrtve, ovo su tuđe žrtve, ovo nisu njihove žrtve. Izniman broj mladih Hrvatica i Hrvata na Blajburgu i totalni debakl projugoslavenske ljevice u Jasenovcu, gdje je i ove godine bilo više pripadnika osiguranja nego gostiju, najbolji je pokazatelj koju to Hrvatsku predvode Milanović i SDP, a koja Hrvatska je zapravo stvarna. Sa velika godišnjica i ovih 70 godina, posebice ovih 25 godina od kada živimo u slobodnoj Hrvatskoj državi, mi još uvijek nismo odali pravi pijetet na pravi način ovim žrtvama. Kako odati pravi pijetet? Pa da se napokon imenuju oni koji su odgovorni za ove grozne žrtve. Blajburg je simbol stradanja hrvatskog naroda. Blajburg je sinonim i ishodište za sve križne puteve. Gospodine Hasanbegoviću, odmah ćemo onako u glavu. Kako vi komentirate ove uvredljive izjave saborskog zastupnika SDP-a iz Pule i Milanovićevog intimusa Predraga Peđe Grbina? Mislim da su vaši sugovornici u prilogu dali konkretnu ocjenu. Ja ne bih ulazio dublje u to. Nazvao bih to na kraju krajeva nedostatkom kućnog odgoja. Dakle, nazvati komemorativni skup na kojem je bilo 50 tisuća ljudi i među ostalim na kojem su se našli najvažniji moralni i vjerski autoriteti, kardinal Bozanić i zagrebački mufti Aziz Efendija Hasanović, okupljalištem nostalgičara za NDH, je osim politički dubiozne izjave predstavlja, dakle, nedostatak kućnoga odgoja, tim više što svatko tko je bio tamo zna da se ni na koji način, niti u jednom govoru nije iskazivala nostalgija prema stanovitim poraženim političkim projektima, već se isključivo govori svih su bili usmjereni prema komemoriranju žrtve. Ono što je interesantno su i te igle brojevima. Odakle tolika potreba? Evo, ja sam sad svjesno nasio, kada smo danas, kolegica i ja, pregledavali prilog, zapravo smo rekli idemo svjesno nasjesti na tu igru brojka, jer to je njihova igra. Jer kako drukčije protumačiti neprestanu želju Radmanovizije i Josipovićeve RTL televizije da umanjuju brojeve? Sami ste rekli, 50 tisuća ljudi na Blajburgu, neki austrijski mediji kažu 65 tisuća, pedantna austrijska policija je čak zbrojila da je tijekom cijelog tog dana tamo prošlo 61.235 različitih ljudi, dakle, to su austrijski podaci. Bilo bi zanimljivo vidjeti snimke iz zraka koje ću možda nabaviti za jedno od sljedećih emisija, ali jesu li ta umanjivanja koja su naročito prisutna na HTV-u koje je evo rekao 25 tisuća razlog i izvorište te potrebe za tim umanjivanjem, je li u tome što se u Jasenovcu koji je puno bliže, oko kojeg je bila puno veća medijska propaganda, okupilo i svake godine se okupi tek 500-tinjak osoba i u to uglavnom starijih osoba? Pa gledajte, ja mogu svjedočiti iz prve ruke, dakle, siguran sam da sam bio zapravo na svim blajburškim komemoracijama od 1990. godine do danas, dakle, riječ je o 25. komemoraciji. Ljudi je bilo više nego ikada. I dakle, kada je riječ o manipulaciji brojkama, zapravo riječ je o saniranju političke štete. Ovogodišnja blajburška komemoracija je zapravo odgovor hrvatske javnosti i onih koji se to tiče, potomaka
žrtava blajburške tragedije, dakle to je golema većina hrvatskog naroda, na sramotno ukidanje saborskog pokroviteljstva nad blajburškom komemoracijom iz 2012. godine. Tada su se pojavljivali različiti izgovori da je riječ o komemoriranju propale nezavisne države Hrvatske, da je riječ o mjestu političke manipulacije, da Blajburg zapravo nije pravo mjesto stradanja, već da u tu svrhu treba koristiti neke druge lokacije. Oni koji su najpozvaniji i koji znaju gdje je pravo mjesto komemoriranja žrtve blajburške tragedije su dali jasan odgovor na sve te političke manipulacije i dakle činjenica da se okupilo više hodočasnika i ljudi nego ikada prije u prošlosti, bez obzira što je riječ o 70 godina nakon završetka drugog svjetskog rata, govori kako je u javnosti odjeknula odluka o ukinuću saborskog pokroviteljstva i zato se različitim tehnikama medijske manipulacije zapravo želi sanirati politička šteta. Ako ste pozorno pratili izvješća državnih medija, dakle počelo je sa 25 tisuća pa 30 pa između 25 tisuća i 50, dakle potpuno se pogubio kompas i jednostavno nije se znalo na pravi način medijski odgovoriti na tu činjenicu dostojanstvene komemoracije kakva nikada nije zabilježena u prošlosti, pa smo mogli čuti i cinične opaske u komentarima pojedinih izvjestitelja. Eto kako ovaj put nismo mogli vidjeti takozvana ustaška obilježja, ili ih nije bilo ili ih nismo mogli snimiti, ali to pokazuje zapravo činjenicu da se ovaj puta, osim što se mnoštvo okupilo u većem broju nego ikada, ništa posebno nije dogodilo nego što je bilo od 1947. godine do danas, od kad postoji blajburška komemoracija. Prva je bila 47. dakle. Tako je. Ko je bio organizator prve, da ovi mlađi ljudi? Pa možda da ljudi zapravo ne znaju, utemeljitelji blajburške komemoracije su hrvatske izbjeglice i preživjeli pripadnici hrvatskih oružanih snaga koji su se našli nakon 1945. godine u izbjegličkim logorima u Austriji. Samo u Klagenfurtu je u izbjegličkim logorima pod britanskom vojnom okupacijskom vlašću se našlo 50 tisuća Hrvata i oni su u vrlo teškim uvjetima kada su britanske vojne vlasti onemogućavale ne samo izlazak iz logora, već i pristup samom blajburškom polju, uspjeli prvi puta na Sisvete 1947. godine jedna mala skupina potajice doći na blajburško polje. Tada su zapravo na neki način prisegnuli da će svake godine organizirati komemoraciju za svoje poginule sudrugove i to je zapravo i godina utemeljenja počasnoga blajburškoga voda, dakle udruge koja već više od 6 desetljeća organizira blajburšku komemoraciju. Ono što je naročito zanimljivo, čelična je to volja kada 50 tisuća Hrvata iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, iz cijele Europe i drugih kontinenata dođe tamo, pa i unatoč teškim ekonomskim uvjetima. Danas se dosta loše živi, ali ljudi su bez obzira na to bili spremni odvojiti zadnju kunu ne bi li došli na Blajburg. To je, i u tom kontekstu, to je vrlo snažna poruka. To je jedna poruka, rekao bih spontana poruka hrvatske javnosti na restauracijske i rehabilitacijske procese rehabilitacije jugoslavenskog komunizma koji zapravo doživljavaju klimaks
ovih dana kada se obilježava obljetnica 70 godina od kraja Drugoga svjetskog rata i kada se različite obljetničke prigode, uključujući jasenovačku komemoraciju, zloupotrebljavaju ne za odavanje počasti svim žrtvama Drugoga svjetskog rata, već za rehabilitaciju jugoslavenskog komunizma pod krinkom antifašizma, što, o čemu svjedočimo zapravo od 1990. ali što u ovim danima zapravo doživljuje svoj stanoviti vrhunac. Kad već spominjete Jasenovac, premijer Zoran Milanović tamo je govorio o vojsci Hrvatske i hrvatskoj vojsci, zapravo o partizanima, on to tako kaže. Međutim, nisu svi ministri, dragi gledatelji, u njegovoj vladi, izgleda, ne slažu se s njime, iako pišu drukčije zadnjih dana. Sad ćemo vidjeti jednu fotografiju Ante Kotromanovića, ministra obrane i vrlo bliskog suradnika Zorana Milanovića. Fotografija je snimljena 2005. godine, režija će sad pustiti, u austrijskom Felkermarktu, na grobu hrvatskog generala, generala hrvatskih oružanih snaga, Tomislava Rolfa. Ovo je, dakle, ministar obrane iz redova SDP-a, Ante Kotromanović, na grobu, kako bi Milanović rekao, ustaškog generala. Zanimljivo, gospodine Hasanbegović, reci nam, ko je bio Tomislav Rolf kojem se 2005. godine poklonio Ante Kotromanović u austrijskom Felkermarktu? Pa ova slika sama po sebi zapravo ne bi trebala biti sporna, jer se general pobjedničke hrvatske vojske, gospodin Kotromanović, u specifičnoj prigodi, ne znam o čemu je konkretno riječ, našao na grobu jednog hrvatskog generala tada poražene vojske. No ona nam postaje zanimljiva u svjetlu kasnijega razvitka događaja. Dakle, to je uoči odluke hrvatske vlade i njezine većine u Hrvatskom saboru, u kojoj je sudjelovao i gospodin Kotromanović, o ukidanju pokroviteljstva nad Blajburškom komemoracijom, uoči izjave gospodina Milanovića da je jedina hrvatska vojska u Drugom svjetskom ratu bila narodno-oslobodilačka vojska Jugoslavije, jugoslavenska armija, to jest jugoslavenska narodna armija, pa ostaje zapravo sporno na čijem je grobu bio gospodin Kotromanović. General Tomislav Rolf je bio jedan od pregovarača sa britanskim snagama vezano uz predaju hrvatskih oružanih snaga. Nakon vijesti o tome da su Britanci donijeli političku odluku da se razoružana hrvatska vojska preda Titovim partizanima, on je izvršio samoubojstvo u samoj Austriji i tim spletom okolnosti zapravo sačuvano je njegovo grobno mjesto, koje u vrijeme jugoslavenskog komunizma uz dopuštenje austrijskih vlasti obnovio počasni blajburški vod, i po čemu je ovaj spomenik zapravo specifičan, ovo je jedini primjer nadgrobnog spomenika jednog od visokih časnika hrvatskih oružanih snaga stradalih u ratu ili u poraću, koji zapravo danas postoji. Iako je lijepo što ga je ministar Kotromanović posjetio 2005. Ali postavlja se pitanje zapravo treba li ministra Kotromanovića danas etiketirati na onaj način kao što prvaci ove vlade etiketiraju svoje političke protivnike kao navodne sljedbenike poraženih ideologija u Drugom svjetskom ratu, pa se postavlja pitanje je li onda u ovom konkretnom slučaju i general Kotromanović jedan
od njih. Inače, ali znate što mi je zanimljivo? Zanimljivo je da je baš uoči svih ovih događanja upravo ovaj Kotromanović dodvornički, licemjerno uspoređivao dan, takozvani dan oslobođenja Zagreba 8. svibnja sa danom hrvatske pobjede 5. kolovozom. A vidimo da samo prije evo 10 godina, nepunih 10 godina je posjećivao grobove generala koji je morao otići iz tog Zagreba koji su kao neki oslobodili. Meni je žao osobno što se upleo u zapravo tu vrstu dnevno političke interpretacije prošlosti i posebice mi je žao da generala Kotromanovića danas zapravo poznajemo kao aktera političko-ideološkog rata i dnevno-političkih spletki, budući da barem ja osobno prema njemu imam poštovanje kao istaknutom časniku i generalu pobjedničke hrvatske vojske i sa žalošću moram ustanoviti da se zapravo svojom voljom iz prizemnih tekućih dnevno-političkih razloga upleo u sektašku ideološko-političku raspravu koju očigledno nije dorastao. Ne znam da li imamo nekog na telefonskoj liniji. Još nemamo, ali evo, očekujemo jedan telefonski poziv. Do tada, dajte mi komentirajte, gospodine Hasanbegoviću, dobio sam jedan zanimljiv podatak iz Rijeke, gdje su mi se javili pripadnici tamošnje veterana specijalne policije Ajkula, koji su ogorčeni time što osnovna škola Čavle u Rijeci na takozvani dan mladosti 23. svibnja tjera djecu u Kumrovec, sve plaća, sve organizira društvo Josip Broz Tito, a plaćaju tamošnji takozvani antifašistički borci i dakle roditelji ne žele slati svoju djecu, međutim djeca kao moraju na taj izlet. Pa me sad zanima kako komentirate takav postupak tamošnjih učitelja i ravnatelja i što biste preporučili roditeljima, kako da se postave u toj situaciji? Pa gledajte, ovo što spominjete je samo jedna od manifestacija, dakle, toga dubinskoga i dugotrajnoga procesa rehabilitacije jugoslavenskoga komunističkoga nasljeđa, koji proizlazi iz same činjenice da moderna hrvatska država nije izvršila jasan prekid sa baštinom i tradicijom jugoslavenske komunističke prošlosti i sve dok postoje takvi primjeri u našem društvu će se voditi beskrajne političko i kvazi historiografske rasprave o prošlosti i mislim da je to u prvom redu političko pitanje jedino političkim autoritetom se može riješiti. Drugim riječima, takvu vrstu manipulacijom djece mogu onemogućiti jedino političke i prosvjetne vlasti, jer nas dovode u situaciju da zapravo živimo u istom razdoblju kao 1945. da postoji jedna normativna prošlost, uključujući različite školske rituale poput ovoga, koji naravno ne korespondira sa stvarnom povijesnom stvarnošću, što tjera roditelje i ljude da zapravo nasuprot tome grade i čuvaju posebnu obiteljsku prošlost i zapravo onemogućavaju indoktrinaciju vlastite djece nečim što je zapravo nažalost jedino moguće u današnjoj Hrvatskoj, bez obzira što živimo u 2015. godini, u Hrvatskoj državi koja je nastala nasuprot jugoslavenske države, u demokratskoj državi koja je nastala nasuprot jugoslavenskog totalitarnog sustava. Na telefonskoj liniji u Poznanovcu imamo gospodina Franju Habulina, predsjednika Saveza antifašističkih boraca i antifašista Republike Hrvatske. Gospodine Habulinu, dobar vam večer. Dobar večer.
Pozdrav vama i gledaocima vaše televizije. Gospodine Habulinu, kako vi komentirate evo činjenicu, odmah na početku ću vas pitati, da se u Jasenovcu na jednu važnu obljetnicu, kako je bila 70. obljetnica proboja, okupi 500-tinjak do maksimalno 1000 ljudi, a da na Blajburg, koji je ipak puno, puno dalje i iziskuje veći trošak i sve ostalo, dođe 50.000 ljudi i to uglavnom više od pola mladih ljudi? Pa, ovako, ja bih vam prvo rekao da znate s kim razgovarate. Osim ovo što ste vi rekli, ja sam 1991. godine bio poručnik. Sin koji mi je predsjednik Republike Hrvatske, dr. Franjo Tuđman, preveo u hrvatski čin. I kao takav sam 5.8.1991. godine prvi put mobiliziran. A posljednji teren bila mi je Oluja. Tada sam u 103. brigadi vodio satniju iza sebe, dakle 125 ljudi. Dakle, sjajno, a dajte recite kako u tom kontekstu onda komentirate izjavu vašeg kolege Fumića koji je vrlo žestoko se obrušio na Domovinski rat i rekao da to nije bio antifašistički rat i da se je borio protiv onih vrijednosti za koje su se borili partizani. Reću vam sljedeće. To je izjava vašeg člana Fumića. Sve u redu. To je njegova izjava. Ja ću vam reći sljedeće. Zapovjednik Ureda za obranu, za domobranstvo, kako se već to tada zvalo, više se ne sjećam, pitao me kakav je naš stav vezano u sve to skupa. To je bilo 5.8.1991. godine. Kakav je naš stav vezano u situaciju koja se dogodila, tada je bilo još, zapravo mi smo već bili tada, ja mislim, samostalna Republika Hrvatska. Kakav je naš stav vezano u situaciju koja je? Ja sam rekao, moj stav je da treba braniti svoje dvorište. Jer je moje dvorište meni draže nego tuđe. Rekao sam da mi je draži moj glavni grad nego tuđi i da mi je draža moja republika, odnosno država, nego tuđa. I zato moram uzeti oružje i braniti našu državu. Dobro, to je lijepo od vas. Pitao je što mi ste vi ostali. Ostali su rekli i mi mislimo isto. Onda je rečeno idemo dolje u podrum podijeliti oružje. Dobro, to nije sad tema emisije, svaka čast na tome, ali zašto, evo, kad je bila 70. godina oslobođenja Beograda, to sam, evo, saznao, vi ste bili na obljetnici tamo u Sava centru. Bio sam tamo, jer sam išao da se poklonimo svim onim pripadnicima narodnooslobodilačke vojske Hrvatske koji su oslobađili Beograd. A to su bila 6. lička divizija, to je bila 28. slavonska divizija i 13. brigada Radi Končar. To su bile jedinice koje da. Su oslobađale... Halo? Da, čujemo se. To su bile jedinice koje su oslobađale Beograd i to točno kroz centar Beograda. Dakle, Knez Mihajlova ulica, Terazije, dole ovaj dio Kolodvora. U Beogradu spasile su most da ne bude srušen, da bi mogle se prebaciti dalje prema Srijemu i uključiti se u Srijemski front. A od koga su oslobađale Hrvatsku, recite mi, te jedinice? Halo? Da, kako ste doživjeli, recimo, 91. kad su pod istim obilježjima jedinice Jugoslavenske narodne armije sa zvijezdom petokrakom, koja je sad i vaš simbol, napadale Vukovar, Škabrnju, Zagreb i tako dalje? Ma gledajte, u momentu kad se Jugoslavija raspala, kad je Slovenija otišla iz Jugoslavenske federacije, kad je Hrvatska otišla iz Jugoslavenske federacije,
više nije postojala Jugoslavija, niti nije postojala Jugoslavenska narodna armija. Dobra, postala je srpska vojska koja je mogla imati obilježja i ova sa Petokrakom i ova sa Četničkom kokardom. Okay. A bilo je jednih i drugih. Da. Ponovo vas pitam, Ivan Fumić, vaš prethodnik i istaknuti dužnosnik vašeg saveza je rekao, Domovinski rat nije bio antifašistički, to je bio rat za granice i borilo se protiv svih onih vrijednosti, citiram Fumića, za koje su se borili partizani. Slažete se s njegovom izjavom ili ne? Pa ja ću evo reći, ja ću reći to na svoj način. Republika Hrvatska, to je Avnojevska i Zavnohovska Republika Hrvatska. Ona je stvorena u narodnooslobodilačkoj borbi. A mi, svi koji smo sudjelovali u Domovinskom ratu, mi smo Republiku Hrvatsku sačuvali u njezinim granicama. Dobro. Evo, možda gospodin Hasanbegović bi htio ući u jednu polemiku vezano uz ovo zadnje. Ma ne bi ušao u polemiku, dakle, gospodin ima svoje životno iskustvo i svoje poglede i potpuno je besmisleno, dakle, da ja sada raspravljam s njime o tome je li Hrvatska država navodno stvorena 1945. godine, onda se postavlja pitanje zašto je stvarana 1990. godine i zašto su svi oni koji su bili za Hrvatsku državu od 1945. godine do 90. bili izvrgavani različitim oblicima državne represije. Dakle, temeljni problem u modernom hrvatskom društvu i modernoj hrvatskoj državi, dakle, koja baštini sukobe iz prošlosti, nastaje onoga trenutka kada pogled gospodina Habulina se pokušava nametnuti kao jedna vrsta službenog državnog pogleda na prošlost, što naravno nije utemeljeno ni u činjenicama, a što i onda nužno izaziva otpore i zapravo jednu vrstu ideološkog rata kojem mi ovdje danas svjedočimo. Jedina notorna činjenica da je moderna Hrvatska država začeta 30. svibnja 1990. godine nasuprot jugoslavenskoj državi u čijim temeljima je bila i borba kojoj je gospodin Habulin danas Apollo Get i zapravo mi živimo u demokratskom društvu i uopće nije sporno da gospodin Habulin misli jedno, ja drugo, već nastaje problem kada se u službene temelje moderne hrvatske države zapravo žele postaviti laži iz prošlosti koje ne odgovaraju niti historiografskim činjenicama, niti zapravo iskustvu ovoga naroda koji vrlo dobro zna u kojim okolnostima je nastala ova država u ratu protiv koga, protiv koje jugoslavenske narodne armije koje je kao takva izvorni i stvarni i formalni slijednik vojske i oružane sile iz drugoga svjetskog rata čiji apologet nastupa gospodin Habulin. Gospodine Habulin? Da. Pa ja mislim da nisam izrekao ni jednu laž danas. Da nisam izrekao ništa pogrešno. Jer u momentu kad je Jugoslavenska federacija postala pretjesna za opstanak te federacije, onda je ona doživjela da se raspala. Da je prvo Slovenija izašla van, da je Hrvatska izašla van i da se to sve dogodilo na osnovu ustavnih amandmana iz 74. godine koja je stvorena u vrijeme dok je Josip Broz Tito bio na čelu Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, u kojem je rečeno da svaka republika ima pravo na samoopredjeljenje do odcjepljenja. To je rečeno u ustavnim amandmanima iz 74. godine.
Gospodine Hasanbegović, evo. Pa dobro, ja bih evo onda pitao, ako je svaka republika imala pravo na odcjepljenje do samoodređenja, zašto je vaš prethodnik kao sudac vojnih sudova Jugoslavenske narodne armije sudjelovao u kaznenom progonu ljudi upravo pod optužbom da su rušili ustavnopravni poredak i da su željeli stvoriti nezavisnu Hrvatsku državu? Ne mogu reći, vi možete reći poimenično koga je on to progonio, pa misli na... koga je proganjao, što se dogodilo. Mislim da to nema smisla na taj način razgovarati. Pa dobro, jer progonio. Pitanje ja ne mogu odgovoriti. Da, gospodine Hasanbegoviću, pričate o Ivanu Fumiću. Ma gledajte, to je potpuno apsurdna rasprava, jer potpuno je jasno, dakle, da stanje koje je nastupilo 1945. nije predstavljalo ni nacionalno oslobođenje, ni građansko, ni demokratsko. Dakle, utemeljena je jugoslavenska država kao negacija Hrvatske države i utemeljena je komunistička diktatura kao negacija demokratskog ustavnog poretka koji mi danas živimo i vrijednosti koje zastupa danas gospodin Habulin i različiti paleokomunistički ostaci su zapravo u suprotnosti sa temeljnim ustavno-pravnim vrednotama moderne Hrvatske države. I zapravo... Gospodine Habulin, pa evo, nešto slično je govorio u svojoj propovedi nadbiskup Bozanić, koji smatra da se danas restaurira nekakav takozvani antifašizam iz 50. godina prošlog stoljeća, a kada ste vi izabrani na svojoj skupštini, vaš zamjenik Josip Milat je optužio katoličku crkvu da je propagator fašizma u Republici Hrvatskoj. Vi se slažete sa izjavom svog zamjenika? Pa gledajte, ja ću reći sljedeće. Antifašizam nije niti cilj, niti svrha sam sebi. On se događa kao reakcija na narastujući fašizam. A gdje to u crkvi raste fašizam, recite? Dozvolite da vam kažem ovo. Uh-huh. Profašističke ideje i koje imaju čak elemente povijesnog fašizma događaju se u čitavoj Europi. Od Francuske, Engleske, ostalih zemalja. Premijerka Angela Merkel rekla je i sama je priznala da je propao njezin projekt multikulturalnosti u Njemačkoj. Da ne govorim i Švicarska, Austrija i sve zemlje europske. Mislim da je najozbiljna situacija u Mađarskoj, gdje Jobbik ima čak paravojne snage i pitanje je dana kad će krenuti na Rome i na Židove. Dobro. To je situacija. Dakle, u svemu tome antifašizam se diže i isto tako ustaje i ukazuje na opasnost koja prijeti od narastajućeg fašizma. Evo, gospodin Hasanbegović, imamo li to u Hrvatskoj? Najširoj javnosti. Da. Halo? Evo, da pitamo Hasanbegovića, ima li toga u Hrvatskoj, jer mi ne pričamo o Mađarskoj. Pa sve... Da, gledajte, ima i kod nas. To prije svega su ekstremno desne stranke. To su grupacije, pojedinci, pa čak i dio klera. Jer ako u Palmotićevoj ulici u Zagrebu se slavi sveta misa za poglavnika Ante Pavlića, zločinca iz Drugog svjetskog rata, onda je to vrlo znakovito. A zašto vi ne platite misu za Tita ako je bio vjernik? Pa oni bi služili za njega, oni moraju to. Pa ima i onih ljudi koji plaćaju i misu za Josipa Broza. Dobro. Gospodine Habulin, ja bih vas stvarno, evo javno ću vas pozvati u emisiju. Hvala vam puno što ste se javili. Bilo bi zanimljivo da ste u studiju, zanimljivije puno za naše gledatelje. Mi moramo dalje, nemamo još puno vremena. Imate otvoren poziv u Bujicu na sučeljavanje sa bilo kime. Hvala vam lijepa na javljanju. Hvala i vama. Pozdrav. Gospodine Hasanbegović, evo, kler, tu riječ nisam dugo čuo. A gledajte, gospodin koristi
terminologiju iz opće narodne obrane i društvene samozaštite. Dakle, jedan od ključnih političko-ideoloških manevara jugoslavenskog komunizma je monopolizacija pojma takozvanog antifašizma. Dakle, temeljna svrha toga je da se svatko onaj ko se suprotstavlja pogledima gospodina Habulina ili bilo koga drugoga se automatski proglasi fašistom. Dakle, sve ove pojave o kojima govori gospodin Habulin u modernoj Europi, označavali ih ovako ili onako, u modernoj Hrvatskoj su potpuno marginalne, a posljednji koji su pozvani govoriti o tome su oni koji su baštinici jugoslavenskog totalitarnog komunističkog sustava i zapravo ekvivalenti tih fenomena u Europi su upravo ove paleokomunističke skupine koje posežu za jednom vrstom povijesnog revizionizma, a za kojeg optužuju svoje protivnike, i ljudi koji nisu spremni priznati žrtve i zločine koje počinio jugoslavenski komunizam nemaju pravo govoriti o različitim anomalijama koji postoje u suvremenoj Europi. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji. Dočekajte ljeto spremni. Servis i montaža klima uređaja Impuls Osijek. Lana Karlovačka tiskara najveći je proizvođač tiskane komercijalne kartonske ambalaže, a uz to je i klasična tiskara za proizvodnju brojnih grafičkih proizvoda. Kutije i upute za farmaceutsku industriju, kutije za prehrambenu industriju, kutije iz valovitog kartona, samo su dio asortimana čiju kvalitetu potvrđuju naši klijenti, renomirane tvrtke hrvatskog gospodarskog života. Suvremena tiskara i moderna tvornica visokokvalitetne kartonske ambalaže. Lana Karlovačka tiskara d.d. U 1971. u Samoboru je osnovana tvrtka DIV, danas članica DIV Grupe. Sve je započelo tvornicom za proizvodnju vičane robe, a širenje asortimana i ulaganje nove tehnologije dovelo je do današnje brojke od 3.500 zaposlenika, te statusa europskog lidera. DIV Grupa primat u brodograđevnom i drugim sektorima, osim vičanom robom, ostvaruje i visoko kvalitetnim asortimanom strojarskih dijelova, pribora za željeznički program, kao i proizvodima prema nacrtima naših klijenata. Posebno mjesto zauzima građevinski mjerni, te alat opće namjene iz našeg brenda Modex Profiline, koji zadovoljava najviše standarde kvalitete, ali i sve potrebe naših kupaca. Provjerite i vi zašto su naši klijenti jedni od najvećih svjetskih brendova i zato kada tražite kvalitetu, zatražite proizvode DIV Grupe. Eto nas natrag u studiju Bujice, gost Bujice, hrvatski povjesničar dr. Zlatko Hasanbegović. Imali smo na liniji predsjednika Saveza antifašističkih boraca koji je isticao i vrijednosti Domovinskog rata u svom javljanju. A kako se njegovi ponašaju prema toj novoj modernoj Hrvatskoj u recimo Jasenovcu, reći će nam sljedeći sugovornik kojeg imamo na telefonskoj liniji u Novskoj. S nama je gospodin Stipo Lovrić, umirovljeni pripadnik specijalne policije iz Domovinskog rata. Gospodine Lovriću, dobar vam večer. Dobro večer, gospodin Bojanac. Pozdravljam vas, vašeg gosta i naše slušatelje. Vi ste tijekom 1997. 8. 9. 2000. i 2001. godine radili na osiguranju komemoracija u Jasenovcu. Je li to točan podatak? Tako je. Ja sam bivši policijski službenik. 2008. otišao sam u mirovinu, a u tom vremenu sam, znači više godina zaredom kao policajac sudjelovao u osiguranju skupa u Jasenovcu. I recite mi, što je vas zasmetalo kada ste bili na komemoracijama, dakle u suvremenoj Hrvatskoj, što je vas zasmetalo kod tih antifašističkih boraca i njihovih simpatizera u Jasenovcu?
tih godina? Pa je ovako, odgovorno, kao znači bivši policijski službenik, kao čovjek, ću kazati da sam na tim skupovima prilikom osiguranja u više navrata, znači gotovo svaki put kada sam dole bio na osiguranju, vidio ljude koji su prilikom intoniranja hrvatske himne Lijepa naša začepili uši, pljuvali na pod i ptovali majku ustašku. Samo malo, znači da ponovimo. Što su radili, malo se loše čulo. Začepili sa svoja dva kažiprsta, začepili uši, pljuvali na zemlju i psovali majku ustašku. I sve to za vrijeme hrvatske himne? Sve to za vrijeme hrvatske, intonirane hrvatske himne Lijepa naša. I što ste vi onda kao hrvatski policajac poduzeli? Pa gledajte, to je jednostavno tako. Tako je bilo. Nismo poduzimali ništa. Ja sam to osobno vidio više navrata od više ljudi. Nismo poduzimali ništa. To je bilo ono kao normalno. Jel? Nama koji smo tamo bili svake godine, nama je... Niste smjeli, vjerojatno bi dobili otkaz da ste nešto se bunili, ne? Pa vjerovao. Ne znam što bi bili, ali nije se ništa poduzimalo. Ja osobno nisam ništa poduzimao, a koliko znam i drugi politički službenici. Ne znam da li bi to još itko potvrdio, ali ja odgovorno tvrdim da je to. I to su bili ljudi iz Srbije, Republike Srpske, ili bili su i ljudi iz Hrvatske? Pa to je, ja nisam osobno poznavao te ljude, znam da je bio jedan osobno iz Vukovara tadašnje mirne reintegracije koja je tada nastupila nakon 97. Sjećam se, nećam se više imena, mislim da je taj izvršio samo ubojstvo, nećam se više imena i prezimena. Ali bilo je to više ljudi, nije se to radilo pojedinstveno, znači više ljudi za čepe uši, sa sva dva kaži prsta, čuju i suju majku ustašku. Pa evo, trebali smo tu informaciju pa ćemo je komentirati, gospodine Lovriću. Jeste htjeli možda još nešto dodati? Pa evo ja ne znam, ja želim reći da sam više puta bio na Bajburškom polju, tamo se uistinu dostojanstveno obilježava znači pozdravljanje poštovanje svih nevinih žrtava koji su tamo stradali, a nevini su svi oni koji su tamo ubijeni bez suda, odnosno bez poštenog suđenja. Tamo nema govora mržnje, nema govora političara, nema veličanja nijednog totalitarnog režima, dok se u Jasenovcu zapravo događa veličanje Josipa Broza Tita, koji je uistinu zločinac, mislim da to danas ne treba nikome objašnjavati, koji je dobronamjeran. Veliča se bivša komunistička Jugoslavija koja je zapravo izvršila agresiju na Hrvatsku, koja je pod čijim simbolom razoren Vukovar, Škabrnja, Moja Novska, jedan prekrasni, prekrasni grad u zapadnoj Slavoniji, koji su napravili na tisuće nevinih žrtava, ne samo u Drugom svjetskom ratu, ne nakon Drugog svjetskog rata, nego i u Domovinskom ratu. Gospodine, uistinu nije mi jasno kako se danas može veličati jedan simbol koji je u biti razorio i pobio na tisuće Hrvata u Domovinskom ratu, da se ne vraćamo na 45. Gospodine Lovriću, hvala vam lijepa na javljanju Bujicu na ovoj informaciji. Kratko, gospodine Hasanbegović, ali imamo još jedan prilog koji ćete komentirati. Znači, začepili su uši, nisu se digli na himnu, pljuvali su. Pa gledajte, živimo u demokratskoj državi i u krajnjoj liniji, po mome sudu, ni to nije problem. Problem je državno pokroviteljstvo nad takvim događajima i zapravo ono što se iz godine u godinu događa, a za što se optužuje Blajburška komemoracija, a to se upravo događa na Jasenovačkoj komemoraciji, dakle, na njoj se ne komemorira žrtva, ne osuđuje počinitelj zločina, već ona zloupotrebljava za rehabilitaciju jugoslavenskog komunizma koji je sam po sebi, u sebi, u svome temelju ima zločin. Idemo sad vidjeti još jedan aktualni događaj. Ja sam htio još malo s vama razgovarati, ali imam obvezu zapravo informirati javnost o nečemu o čemu nijedan medij danas nije izvijestio. Vjerovali ili ne, dragi gledatelji, danas je profesor dr. Zvonimir Šeparović doživio u demokratskoj Hrvatskoj nešto što nije 80 godina svog života. Dakle, predsjednik Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta završio je danas u Zagrebu na policiji
zbog prijave Vesne Teršelić. Pogledajmo prilog koji slijedi. Ja sam danas ovdje na poziv policijske postaje u Nehajskoj 7 na obavijesni razgovor. To se meni nije dogodilo nikad u životu, koji nije baš od jučer, ali evo, dogodilo se, a povod je tužba koju je podnijela, kaznena prijava ili što li je, gospođa Vesna Teršelić iz Dokumente, iz jedne udruge koju smo zajedno s njom optužili. Optužili smo je da potkopavaju nacionalne interese Republike Hrvatske i da je kao takva, jer je strankinja Slovenka, nepoželjna u ovoj lijepoj hrvatskoj zemlji. Prema tome da je onda persona non grata, nije dobro došla. Ta je naša optužba etička, za razliku od gospođe Teršelić, koja je već posegnula za policijom i najavljuje ne znam kakve postupke. Ona je podnijela prijavu, a mi smo tek etički optužili. Etički, to znači čudoredno. To znači da razlikujemo dobro i zlo, da nećemo dozvoliti, to jest da osuđujemo one čine i one osobe koji ne vode računa o hrvatskim nacionalnim interesima. To je slučaj gospođe Teršelić i drugih koje smo optužili, a neke već i osudili. To je sada valjda početak jedne represije koja je apsurdna. Mi imamo slobodu mišljenja i mišljenja da netko ne postupa etično. To što čini gospođa Teršelić u svim zemljama bi bilo apsolutno nepoželjno. Ona govori o tome kako su svi jednako krivi, kako nije bilo agresije nego građanski rat, traži zabranu domovinskog rata jer to iritira Srbe, nego da se rabi izraz rat u Hrvatskoj, kao da je pao s neba, a ne s agresijom Miloševića, četnika i drugih. Ona, unatoč oslobađajućoj presudi Haškoga suda, traži od generala Gotovine da se pokaje. Ona je protiv uvjetnog otpusta generala Mirka Norca, jer da se treba pokajati za zločine koje je izvršio, pa da ga zato ne bi trebalo pustiti s 15-godišnje kazne na slobodu uvjetno. Ona je čitavim nizom svojih nastupa, a debelo, teško, ozbiljno plaćana i od svoje partnerice Vesne Pusić i od ove države, a potkopava uporno hrvatsku državu. Mi smo smatrali da je ona sramota za ovu i opasnost za ovu državu i da je treba etički optužiti. To smo učinili i na tome ćemo i ostati. Rečenica za kraj, gospodine Hasanbegoviću, malo smo napravili digresiju. Profesor Šeparović u Nehajskoj na policiji zbog Vesne Teršelić, toga ima u Hrvatskoj. Pa, nažalost, mislim, ovdje nije potreba nikakav komentar. Rekao bih samo sljedeće. Gospodin Ivo Josipović kao predsjednik Republike Hrvatske, bivši, tada u svojstvu predsjednika Republike Hrvatske, proglasio je Vesnu Teršelić i Dokumentu savješću hrvatskog društva. Hrvatski birači su dali odgovor na tu njegovu tvrdnju i hvala gospođi Teršelić. Gospodine Hasanbegoviću, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala i vam. Dragi gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Za srijedu samo jedna informacija za sve vas koji želite doći na promociju knjige doktora Gorana Marića, saborskog zastupnika HDZ-a. Riječ je o knjizi Slom lažnog proroštva.
Promocija knjige biti će u srijedu 20. svibnja u 19 sati u zagrebačkom hotelu Westin. Ona govori o ekonomskom krahu, a osim autora govorit će i profesori Drago Jakovčević, Ivo Lovrinović, Mihovil Matković, Tonči Matković i još neki drugi. U svakom slučaju, dakle, i gospodin Marić biti će ekskluzivni gost Bujice u petak, dakle, nakon promocije, a u srijedu nastavljamo našu priču koju smo evo otkrili upravo mi u Bujici, onaj video je bio naš, iako si u druge televizije si to tako uzele, mi se nećemo buniti, nek se priča razvija. Slijedi u srijedu nastavak priče o kontroverznom ministru pravosuđa iz SDP-a Orsatu Miljeniću. Očekujem naravno i nove napade na portalima koji služe Zoranu Milanoviću, jer njih smeta kada ja otkrivam nešto kontroverzno o Milanovićevim ministrima. Vidimo se, drage gledateljice, poštovani gledatelji, u srijedu 20.05. Doviđenja.